A trgovački lanci zbog toga prosvjeduju, pa nek se obrate HDZ-u koji mi je zabranio rad nedjeljom. Inače mi je žao, inače mi je, dakle to radim radi toga da hrvatski ljudi izađu što je moguće više na izbore, naravno dobrovoljno, dakle ne možeš na silu, ja nisam za kažnjavanje, kao u Belgiji ili Australiji, ako ne glasaš da, je, da ti se uzme 100 dolara. Ali ću učiniti sve da te nekako navedem, da te ono, da te nagovorim, da ti ono, dam razloge zašto bi bilo dobro glasati. Posebno protiv HDZ-a, naravno za sve ovo o čemu ja govorim, za mene, ali za na kraju krajeva, sve bolje od HDZ-a. I sad govorimo o tome da mi zamjeraju trgovački lanci, koji trgovački lanci?